mi koji smo rođeni van Hrvatske i volimo Hrvatsku. Možda to nekima neshvatljivo, ali mi Hrvatsku doživljavamo na jedan drugi način, jer je nemamo svakodnevno. Ja bih to opisao sa djecom ili djetetom koji ima svaki dan svoju čokoladu. Nije mu interesantno, međutim, ako nemate svaki dan tu čokoladu, onda to tražite, želite, tako je nama. Mi doživljamo Hrvatsku u sasvim jednom drugom svjetlu. Nama je Hrvatska naša domovina, koliko god mi živjeli vani, ali tako smo odgojeni, tako su nas učili naši roditelji, tako mi odgajamo svoju djecu. Ja mislim da je to bitno, jer iseljeništvo sigurno može doprinijeti puno toga, a i doprinijeli su puno toga i za vrijeme rata i poslije rata. Mislim da moramo ujediniti ovu našu Hrvatsku u Hrvatskoj, a i Hrvatsku izvan Hrvatske.